Nismo svi isti i to je dar. Svatko nosi svoj poseban žar. Netko tiho, a netko glasno zbori, ali srce svakoga jednako gori. Jedan voli sunce, drugi voli kišu. Jedan slika snove, drugi piše priču. Boje su različite, a platno je isto. Svijet postaje ljepši kad je srce čisto. Tolerancija nije samo riječ, to je most što spaja, ne zid što razdvaja. To je kad slušaš, a ne sudiš prvi. Kad mirno gledaš, čuješ i voliš. Kad netko griješi, ne okreći glavu, jer svi padamo, svi nosimo svoju ranu. Pomozi da ustane i pruži svoj dlan. Dobar dan, dobrodošli u emisiju Tolerance in Hate Out. U različitosti snaga se skriva. Tu čovjekova duša uživa. Kad poštuješ druge, tko god oni bili, tada znaš nešto što bi drugi rado skrili. Jer kad bismo svi bili isti, svijet bi bio bez boja i različitih misli. Zato pruži ruku, nasmij se, kreni. Svijet je ljepši kad ljudi su iskreni. I zapamti uvijek, osmijeh svaku tugu miri. Malo dobrote daleko se širi. Jedan osmijeh, pogled blag, promijeni svijet.